Div koji je želio biti sam. Jednom davno živio jedan div koji se volio družiti s njemu najdražom osobom. A to je slučajno bio on sam. U zdravlje i u tvoje. Što je ovo? Odlazite od moje hrane. Gubite se odavde kad vam kažem. Gubite se iz mog vrta i da se nikada više niste vratili. Taj div ništa nije volio više nego spavati u svom vrtu sam. Sad je dosta. Odlazite i nikad se više ne vraćajte. Dosta mi je vaših sitnih gluposti. Dosta je bilo. Dosta je bilo. Sad je dosta. Zbog toga ću sagraditi zid. Točno tu. Sam, nitko mi ne dosađuje. Sve je ovo samo moje. Ne želim nikoga vidjeti. Ne želim nikoga čuti. Samo želim biti sam. Zima. Obožavam zimu. Onda su svi u svojim kućama. I baš me briga što sam sam. Uživam u tome. Ni proljeće, ni djecu. Odlazite. Idite. Veoma mudro od vas što si ih najurio. Tako su mučni, s njima uvijek ima nevolje. A oni s cvijećem su najgori. Otjeraj ih, otjeraj ih, otjeraj ih, otjeraj ih.
Edko, si ti? Ja sam Zima. Putujem zemljom iz godine u godinu, iz mjesta u mjesto. Ali ti si ovdje sagradio prelijepu palaču, pa ću se možda zadržati dugo, veoma dugo. Ovo će ti pomoći da se navikneš na hladnoću. Radije ne bih. Samo želim biti sam. O, bit ćeš ti sam, bez brige. A dah će ti biti hladan kao led, baš kao i moj. O, zvuči strašno. Ne budi lud. Zabavno je. Sad, kad ti je hladno i kad si sam, uživaj u tome. Zabavljaj se. Oi. Hladno mu je i sam je, a ja sam sebi našla dom. Prošla su dva mjeseca, a dvorac je postajao sve hladniji i još osamljeniji. O, možda ovo proljeće ipak nije bilo tako loše. Hoće li ikada više doći? A ako dođe, kako ću znati da je došlo? Gdje si, moja mala ptičice? Došla si mi pjevati! Dođi ovamo, prijatelju maleni. Molim te, pokaži mi kako da nađem proljeće. Tako mi je hladno i tako sam usamljen. Gdje je, o gdje je proljeće? Proljeće, volim vas, djeco. Više nikada ne želim biti sam. To je bilo tako tužno.